Hvala svima koji me žele slušati. Hvala svima koji mi daju priliku, evo i vama ovdje, da doprem do mojih bivših djelatnika, mojih braće i sestara s kojima sam se bacao na glavu, kad se sjetim kako sam hodao po stadionu, kako sam svaku travku gledao, znaju to ljudi tamo zaposleni, kako smo ispijali pive, kako smo se veselili da nam je negdje teren broj 4 ili teren broj 3 neki bolji, kako smo korner zastavicu napravili novi. Sjećam se, krenuli smo u jednom trenutku u obnovu stadiona jer nismo mogli dobiti više licencu, nismo mogli igrati. I ja sam jedan dan došao, rekao, ma idemo one stolice izmijeniti na sjevernoj tribini. Isuse, Josipe i Mario, oni su složili tada kaznenu prijavu protiv čovjeka koji nam je nabavio stolice. Čovjek nabavio stolice po najjeftinijoj cijeni na svijetu. Stolice, smiješno, to je bio predmet USKOK-a, DORH-a, svega, naravno, nikad od toga ništa nije bilo. Ali šteta je nesaglediva, kao i danas za tog čovjeka, jer ga se stalno apostrofira kao čovjeka koji je napravio neko kazneno djelo nabavljajući stolice za Dinamo. Od tih stolica sam ja sjedio jedno 3 mjeseca i napravio sam onoga funkcionalnog i lijepog labuda. Nije ono najružniji stadion na svijetu. Ono je stadion sa dušom. Ono je stadion i naših roditelja i djedova i nas koji smo danas suvremenici koji živimo. Naravno da bi nam trebao novi stadion, ali to je neka druga tema. Ali smo mi onaj stadion 20 miliona eura koji smo stvorili moji vredni suradnici i ja. Mi smo uložili u onaj stadion da bi on mogao primiti i igrati Ligu prvaka, i napravili i grijanje, i napravili igralište, i napravili tribine, i sve tribine i tako dalje, i napravili hotel, napravili teretane, napravili kapelicu Svetog Josipa, sve u tom ambijentu da bi se ipak koliko toliko lijepo osjećali.